Bitcoin je spreman da padne sa ove razine gdje je sada skroz dolje na 15.000 dolara. To tvrde neki ljudi u kripto svijetu i time ćemo se baviti u početku ovog videa, a onda idemo na još neke kripto teme. Mislim da će vam biti jako zanimljivo u ovom videu. Gledam ove njihove zaključke, gledam što ide u prilog, što ide kontra i tako dalje, mislim se joj da se barem ovo dogodi. Kako bi bilo lijepo da se ovo dogodi, međutim pratit ćemo u svakom slučaju što se je dogodilo ovdje, Uh, UST ne znam da li vam je poznat ovaj ovdje slučaj iz prošle godine, da li ste pratili tada, da li možda ste početnici u kripto svijetu pa ovaj dio ste i propustili i koja je sad sličnost sa ovim ovdje što se dogodilo sada u, unatrag uh, nešto, nešto sitno dana tjedana. Uglavnom, ovo je ovdje trenutak kada je Dukon, uh, Dukon iz uh, Teralune tadašnje, uh, kad je odlučio da će oni Uh, Određeni dio sredstava u tadašnjoj toj Luna fondaciji uh, držati u Bitcoinu i kad su oni odlučili, uh, kad su objavili javno da će oni kupiti uh, preko, mislim da je bilo 126 ili 116, tako nešto, miliona dolara u, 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 Bitcoinu. I ja sam i tada snimao videa, vi koji ste tad pratili znate uh, da mi nije jasno zašto bi netko ko stoji iza projekta Terra Luna, zašto bi on uh, kupovao Bitcoin. Znači, automatski šalješ signal e, svojim e, fanovima, ljudima koji imaju lunu u tom trenutku, da i ti sam ne vjeruješ u nju kad držiš sredstva u nečemu drugom. Znači, za tebe ne bi trebalo postojati ništa osim tog projekta u kojem jesi. Međutim, oni su to jako kupovali, tad je išla jako pumpa Bitcoina, ova cijena Bitcoina ispred, znači išla jako pumpa gore za skoro desetak tisuća dolara i nakon toga dogodio se jedan veliki kreš. UST je bio tadašnji stable coin, čisto da znate, od, od, od Lune. I sad što se dogodilo? Sada imamo ovdje BUSD, znači stable coin od, od binance i sada mnogi kažu da se ovdje dogodila pumpa baš zbog tog, zbog cijele te situacije sa BUSD, kažu doslovno Binance printa novac, Binance printa novac, Binance kažu, ono doslovno Binance je sad postao kao Fed koji printa dolare i tako dalje, zašto Binance printa BUSD, zašto Binance printa i tako dalje i kao sad to je to, međutim... Zašto cijela ova priča? Ova cijela priča, po meni, kao uvod u ovaj video, je da se vratimo osnovama ulaganja u kriptovalute. Znači, da li ste trader i jeste li trader, niste trader, da li ste holder, da li ste gamer i tako dalje. Ovakve priče, jednostavno, koje mogu poremetiti tržište, ovakve priče koje mogu stvoriti paniku, prodaju, usmjeriti cijenu prema dolje. Praćenje vijesti. Evo danas je danas nekoliko vijesti treba izaći vezano za američku ekonomiju. U četvrtak nekoliko vijesti treba izaći u petak, osam vijesti, već smo o tome pričali i vi ako ste trader jedna vijest, jedna sitnica, ovako pomicanje tržišta, sve to utječe jednostavno da li ćete vi izgubiti, da li ste šortali, da li ste longali, da li očekujete pad od samo dva 2%, pao je 1,8%, niste dočekali pad koji ste očekivali, pomelo vas je, sve ste izgubili i tako dalje. I zato moram kroz ovakve stvari svakome reći jednostavno, ako niste spremni za ovu igru, ako niste spremni za trejdanje, ako nemate iza sebe 6, 7, 8 mjeseci obuke, nemojte ulaziti u trejdanje, nemojte se igrati s tim, pomešće vas koliko god, koliko god vi mislili da ste dobri, koliko god vi mislili da vi sve znate, koliko god vi mislili da ste educirani, jednostavno jedna i najmanja i najsitnija pogreška može vas koštati da ostanete bez svega. Ako vjerujete u Bitcoin, ako vjerujete u neku kriptovalutu, jednostavno, ako, ako ta kriptovaluta, ako ta kriptovaluta ima neku, neku, svoju putanju, jednostavno, ako, ako ona izgleda ovako, ovako jednostavno, jednostavno, na ovom putu, od ove točke, kad ste vi uložili, do ove točke ovdje gdje želite recimo prodati, gdje želite prodati, znate što vam je najvažnije odavde do tu? To je moje osobno mišljenje. To je moje osobno mišljenje. Ljudi, vi razmislite kako god vi želite. Od ove točke kad ste uložili novac do ove točke kad želite prodati, najvažniji vam je miran san. Miran san i da nemate stres u životu. Ako ste vi trader, ako vi u ovu priču uđete, i hvatate svaki skok, svaki pad, svaku ovu priču na ovoj putanji, jednostavno, da li ste sigurni da nećete napraviti jednu ili dvije greške, da nećete poginuti? Da li ste sigurni u to? Da li bi prodali kuću svoju i išli u trejdanje? Na ovaj način. Mjeseci, mjeseci, mjeseci obuke su potrebni da bi vi bili spremni procijeniti kad je taj trenutak za prodaju, i da znate da s tim kapitalom ga čekate ovdje da opet kupite veću količinu i da procijenite kad je taj trenutak za prodaju i da opet imate puno više kapitala i čekate ga tu da kupite, pa tu da prodate, pa tu da kupite, pa tu da prodate i čekate ga tu da kupite, čekate ga, čekate ga, čekate ga, međutim, on je pao do tu i nastavio rast. I vi sad morate, Kupovati po ovoj tu cijeni ako se želite vratiti u igru i milijun je parametara, milijon je sitnica i vjerujte mi, nikome od vas ne treba takav stres, nespavanje, nervoza, e, imate neko dijete, neko posao, neko curu, neko dečka, neko svoje hobije, ne treba vam 24 sata dnevno. Biti na ekranu, biti u priči i proživljavati cijelu tu priču. Da li je BUSD razlog da će sad cijena pasti? Da li je neka vijest izašla u medijima pa će cijena možda skočiti ili narasti? Kamatne stope, projekti, ovo, ono. Ako vjerujete u projekt, ako ste dobro istražili projekt, jednostavno očekujete ga tu. Kupili ste tu. O, na ovoj ovdje cijeni. Podesite. Sell. Sell order na minjašnici, pustite da se proda jednog dana kad dođe na tu cijenu, isključite daljinski i živite svoj život. Živite svoj život normalno. To je otprilike kako ja gledam na cijelu ovu priču. Da li će neko rušiti cijenu, neće rušiti cijenu. Signali ovi, signali oni. Pustimo to, pustimo to. Idemo mi dalje. Idemo mi dalje, malo se ovdje odužilo. Htio sam samo prenijeti vijest na kraju, na kraju sam ispričat cilu, cilu bajku, cilu priču oko toga. By the way, uh, dobrodošli na kanal kripto teme. Ne znam da li sam vas uopće pozdravio. Na početku ako još niste slobodno se pretplatite na ovaj kanal. Puno mi znači vaša podrška, a puno mi znači ne toliko meni koliko youtube algoritmu, ako ispod ovog videa kliknete jedan jedini like, ja ulažem svoje vrijeme, dane i noći, a eto vi uložite jedan jedini klik, jedan jedini like, puno će mi pomoći. Uh, ima puno ljudi koji živcira to, kaže, mene živcira, ne gledam njegova videa, zato je žica like. Jura žica like. Nevjerojatno. E, gdje smo stali, gdje smo stali, e, idemo dalje, jako zanimljiva stvar, danas je Quantum Miami, danas je Quantum Miami, traje do petka, e, cijela ekipa iz Fantoma je tamo, ako bude kakvih novosti ću vam prenijeti ovdje, svakako pratim da vidim što se može događati, može biti neki breaking news, iako je a, kronje objavio da neće biti breaking news, a da se bacaju samo na posao, na rad, rad, rad i samo rad, e, ovaj... Ali pratimo. Idemo dalje. Koti, ja sam najavio, najavio sam prošli tjedan vezano da prošli tjedan, prije dva, tri dana ja mislim. O, da, danas je u sreda, tako je, možda je i je bio prošli tjedan. E, kad si u kriptu ne znaš više ni koji je dan ovaj kamoli i pogotovo još. Od, I da, samo da kažem maknuo sam se iz ugostiteljstva, maknuo sam se i svega. Uh, krajem godine sam zaključio sve svoje poslove koji nemaju veze sa kriptom i jednostavno uh, nakon svih ovih godina uh, imate, imate ono poslove koje radite, imate hobije. I onda dođe trenutak kad jednostavno radite to što radite, uh, prodajete svoje vrijeme za novac i razvijate svoje hobije. Osam sati dnevno za njih i još 10 sati dnevno za ovo. Znači osamnaest sati dnevno rada deset na snovima, osam na ono da živiš i onda dođe trenutak kad jednostavno ovo postane ovo, ovo ti postane nebitno, tako da sam ove godine all in u kriptu, 100% u kriptu, izlazak iz svih poslova u životu i bavimo se samo sa kriptom. Tako da, dobar je osjećaj. Što sam htio reći? Ko ti je objavio ono što sam ja rekao da će uskoro ove godine u vremenu koje je ispred nas da ide lansiranje djeda? Djed je inače osoba koja je tata vašem, vašem ocu ili majci. Šalim se, naravno, djed u kripto priči je stablecoin. Stablecoin od kardana koji se lansira sljedeći tjedan. Ovo će biti jako zanimljivo. Ovo će biti jako zanimljivo. Ja sam već skrenuo pozornost i pažnju svima vama da kad se lansira Koti da treba pratiti razvoj situacije sa kardanom, razvoj situacije sa Kotijem. Uh, kad se djed lansira, mislim da sam rekao kad se koti lansira, uglavnom nebitno, sljedeći tjedan je to, tako da obratite svakako pozornost na to, tu bi moglo biti i uh, dosta, dosta interesantnih stvari, a ja želim da pogledate još jedan jako zanimljiv podatak, pazite ovo, kad pričamo o Bitcoinu, Bitcoin Network, pazite vi koliko je transakcija bilo prošle godine na Mastercardu, koliko na vizi, a koliko u Bitcoinu. Svačate? A tek smo počeli. Tek smo počeli, ovakvi podaci su nevjerojatni. Isto tako zanimljiv mi je podatak koji dolazi iz Sjedinjenih američkih država, a to je da se sve više postavljaju Bitcoin bankomati doslovno na svakom koraku, po shopping centrima, po dućanima, doslovno moći ćete otići kupiti uh, kruh, kupiti slatkiše, kupiti si novine i ovdje evo pored novina dođete i možete kupiti Bitcoin doslovno u par koraka, skenirate tamo svoj volet, uzmete svoj mobitel, ubacite novčanice kao da ste kupili Coffee to go. Bitcoin to go recimo. Idemo dalje, jedna jako zanimljiva anketa, znači koji je najvažniji faktor, ovo je dobra anketa, kada vi odabirete kripto mjenjačnicu. Koji je najvažniji faktor kod vašeg odabira, znači mjenjačnice i 73% ljudi se izjasnilo da je njima najvažnija sigurnost, a onda ostalo znači ponuda, ponuda kojina, customer support i tako dalje. Ne znam koju vi mjenjačnicu koristite, ja svakako preporučam mjenjačnicu Kriptomat, jednu od najvećih mjenjačnica u Europi prevedena na više od 20 i nešto jezika. Customer support na vašem jeziku do 10 sati na večer u bilo koje doba dana možete postaviti im bilo koje pitanje, odgovorit će vam na sve žive odgovore. Uskoro spremaju totalni redizajn. Vidio sam kako će izgledati brutalna, brutalna priča. E, biće i rivorci, biće i nagrađivanje a, svih redovnih korisnika. Znači svi oni ljudi koji svaki dan budu preveravali stanje, koji budu imali watch listu, koji budu, koji budu korisnici redovni, dobivat će za to bodove i te bodove će im se onda a, prebijati sa FIM. tako da će FIM skoro ići ono skroz dole, dole, dole. Najniži FIM mogući će imati samo zato jer svaki dan otvore aplikaciju jer nešto provjeravaju. Tako fora. I ako još nemate kriptomat, kriptomat vas časti sa 20 eura bonusa. Bonus možete uzeti isključivo i samo preko linka u opisu ovog videa. Mi idemo dalje pogledati. Ovo je jedna zanimljiva teorija kako dobiti u kripto desetke tisuća, stotine tisuća ili milijone korisnika. Treba razvijati kripto igrice će, koje će biti bazirane znači na, na kriptu, na novcu i tako dalje. Kupi ovo, prodaj ono, ridima je ovo, zaradi ono, jednostavno već postoji sektor, kaže on, samo Fortnite ima 200 do 400 milijuna korisnika. I sad zamislite samo jedan taj Fortnite Fortnite, da, da proširi tu svoju ponudu, da proširi uh, cijelu tu priču oko Fortnitea, da vi možete tu spojiti vaš kripto uh, wallet, da možete nešto kupiti, prodati, držati, povući, staviti unutra, ti lude glave, ludi kreativci da nešto tako smisle i vi u šutu možete dobiti desetke, desetke miliona novih korisnika što bi za Crisp to značilo ono eksplozija, a on je ovdje naveo primjer samo na jednoj igrici i, i tako dalje. Međutom, da li on možda nešto zna? To su ljudi koji kreiraju budućnost. To su ljudi koji stoji za najjačih svjetskih mjenjačnica i za najjačih svjetskih projekata. Možda on već vidi što će se događati u budućnosti. Što ako ovo samo jedan hint? A kad smo već kod mjenjačnice Coinbase, ovo je Brian Armstrong, čovjek broj 1, CEO, co-founder i tako dalje. Ovaj njegov tweet što je on ovdje napisao, sam screenshotao random, ovo nije ni važno ovo što piše dolje. Želim da ovdje obratite pozornost jedan drugi detalj, to je brianarmstrong.eth. Ovako je izgledao njegov službeni Twitter nalog. Što je napravio čovjek broj 1 u coinbase -u, koja je druga najveća mjenjažnica na svijetu? Što je napravio nakon nekoliko godina? Uklonio je ETH iz svog imena. Pogledajte kako sada izgleda njegov account. Brian Armstrong nema više ETH. Ovo je jako zanimljiva stvar. Sad se vraćamo na jednu drugu činjenicu koju trebate znati. Brian Armstrong u prošloj godini nije tvitao o kriptu, o Bitcoinu, o ničemu, doslovno nikako sramežljivo tu i tamo bi se nešto pojavilo i Brian Armstrong sada nakon što je uklonio ETH iz svog uh, iz svog uh, akaunta, Ethereum, ETH, Brian Armstrong je samo u par dana počeo konstantno nešto twitati, nešto pisati, spominjati Bitcoin i tako dalje. Slikovito, ha, zanimljivo. Zanimljivo, jako zanimljivo. Vidjet ćemo što kaže Brian. Inače, Brian Armstrong, uh, ovo morate znati, to smo pratili prije dvije godine uh, i prije godinu dana i tako dalje, kad je Bitcoin došao do svog all time high rezultata, brian armstrong tada, uh, Coinbase je isto bio druga najveća minjačnica na svijetu, je viđen na sastancima i u Bijeloj kući, i u Fedu, i u razno raznim službama, i tako dalje, i u trenucima najveće euforije oko kripta, jednostavno, samo je sve krenulo prema dolje, i mnogi sumnjaju da su možda i veliki odigrali igru, jer nisu htjeli tada da Bitcoin već tada ode na 100-150 tisuća dolara, mnogi kažu da je i tada uh, BlackRock stopirao Teslu, primanje uh, Bitcoina kao sredstva plaćanja, sve ono što je trebalo biti mega da je naglo stopirano i da su namjerno još na godinu dvi rušili sve živo. Tako da e, Brian kad neki potez povuče, ima sigurno nešto uporište u pozadini i tako dalje. Maknuo je ETH i počeo je tvitati o Bitcoinu. A jedna jako zanimljiva teorija koja mi se svidjela, kaže ovako, kad bi ovih 400 milijuna ljudi u kriptu svaki tjedan kupili za 10 dolara Bitcoina, i stavili ga sa strane, to bi godišnje bilo 8 miliona i 300 tisuća bitcoina. Sve vam je jasno, je li tako? Ne trebaju nama novi ljudi. Ne treba nama ekspanzija, eksplozija i tako dalje. Nama treba samo svijest ljudi u kriptu, svijest svih koji imaju želju već sam to govorio. Da idu na puta deset na neki Shiba Inu, Inu, Bibu, da idu na nekim mim projektima, da ulažu u Cardano, Ethereum, Solanu, VET, znači ono, vi chain ovo, ono, sve, Chainlink, nemam pojma što sve ne. Sve super, sve vi to ulažite, ali 10 eura tjedno, 10 dolara tjedno u Bitcoin, i na novčanik. 10 dolara tjedno u Bitcoin i na novčanik. I onda vidjeli ste ovih dana kad Bitcoin malo skokne kako povuče sve altove za sobom. A zamislite kad bi cijela kripto zajednica disciplinirano sa dolar cost average tehnikom kupovala svaki tjedan bitcoin i hranila tu lokomotivu koja vuče sve gore. A ljudi onda malo zapostave bitcoin pa više trpaju u ostalo i onda se čude. I zato ću podržati tu ideju osobno, bez obzira na sva ulaganja, na sve živo, svaki tjedan uz sve žive kupovine, disciplinirano dolar cost average u Bitcoin, tako da vi procijenite, možda i vi, ako vi želite se pridružiti ovom pokretu, ovom valu, 10 dolara tjedno u Bitcoin sa strane, a s drugim se igrajte, kupujte, prodavajte, radite što hoćete, ali lokomotivu, svi zajedno idemo trpati onaj ugljen ko u filmovima u nju, da povuče cijeli ovaj kripto svijet prema naprijed. झोंगले टाले भोंगले टाले भोंबले टाले भोंगले टाले